kaže se u jednoj našoj zabavnoj pjesmi Malo hoću, malo neću. S tim riječima kao da se poigrava jedan od važnijih papinih kardinala koji najprije pristaje na jednu važnu stvar, a poslije odustaje i to preko Twittera na kojem je sastavio svoju novu odluku. Ovoga puta je baš bilo važno da kardinali zajedno istupe protiv zloporabe pandemije u političke svrhe ili protiv kršćana. O čemu se ovdje radi i kakvu je ulogu odigrao nadbiskup Vigano? Pročelnik Kongregacije za bogoštovlje i disciplinu sakramenata kardinal Robert Sarah i nadbiskup Carlo Marija Vigano našli su se u središtu javne polemike oko potpisa kardinala Saraha na dokumentu naziva Apel za crko i za svijet u kojem je izložena bojazan da se pandemija koronavirusa koristi za brisanje stoljeća kršćanske civilizacije i uspostavljanje tehnološke tiranije. U dokumentu koji je sastavio sam Vigano, a potpisala neka zvučna imena poput kardinala Gerharda Müllera i kardinala Josefa Zena, stoji kako postoji opravdana sumnja da postoje sile zainteresirane za stvaranje panike među svjetskim stanovništvom s ciljem nametanja ograničenja sloboda, kontroliranja ljudi i praćenja njihova kretanja. Borba protiv bolesti COVID-19 koliko god bila ozbiljna ne smije biti izgovor za podržavanje skrivenih namjera nad nacionalnih tijela koja u ovom planu imaju vrlo jake trgovačke i političke interese stoji dalje u dokumentu. Posebno je naglašeno pravo na autonomiju i slobodu crkve u odnosu na državu po pitanjima upravljanja, bogoslužja i podučavanja, jer su, kako navode potpisnici, ta autonomija i sloboda urođeno pravo koje je dao naš gospodin Isus Krist za postizanje njezinih vlastitih ciljeva. Pred kraj dokumenta poziva se vjernike da ne dopuste, da se stoljeća krašanske civilizacije izbišu pod izgovorom virusa i da se uspostavi odvratna tehnološka tiranija u kojoj bezimeni i bezični ljudi mogu odlučivati o sudbini svijeta tako što će nas dovesti u virtualnu stvarnost. Iako je prvotno među potpisnike dokumenta bio ubrojeni kardinal Robert Sara, on je nekoliko sati nakon objave peticije na svom Twitter profilu napisao kako je nije ni potpisao. Neću govoriti o ovoj petici kojom se čini se danas bavi mnogo ljudi. Prepustit ću vlastitoj savjesti one koje žele iskoristiti na ovaj ili onaj način. Odlučio sam ne potpisati taj tekst. U potpunosti prihvaćam svoj izbor. Napisao je Kadino Sarah. Dodao je kako u osobnom pogledu dijeli zabrinutost po nekim pitanjima koja su istaknuta u dokumentu, ali da kao kardinal prefekta rimske kurije mora održati određenu suzdržanost po političkim pitanjima. Zato sam ovo jutro eksplicitno tražio da autora peticije nazvane za crkvu i za svijet da me ne spominju, napisao je kardinal Sarah. Nakon afričkog kardinala javio se i autor peticije Carlo Maria Vigano koji je optužio Saraha da mu je nanio ozbiljnu štetu svojim istupom na Twitteru. S izneznadošću i dubokim žaljenjem saznao sam da je njegova eminencija koristila svoj Twitter profil, a da me nije o tome obavijestila kako bi iznijela iskaze koji čine ozbiljnu štetu istini i meni osobno, napisao je Vigano. Kazao je kako mu je u osobnom razgovoru kad je Sarah rekao da slažem se da stavite moje ime na dokument jer je ovo borba u kojoj se moramo zajednički uključiti, ne samo zbog katoličke crkve, nego zbog čovečanstva, te da je odlučio povući potpis tek nakon što je peticija javno objavljena. Prema Viganovu iskazu, kad Sarah mu je tri sata nakon objave poslao tekstualnu poruku sa željom da se njegov potpis ukloni, te ga kasnije je telefonski nazvao da provjeri ili poruka stigla do njega. Budući da u tom razgovoru kad Sarah nije predložio kako ukloniti svoj potpis, kad je stvar već postala javna, nadbiskup Vigano ga nije uklonio jer, kako kaže, oni Sarah nisu našli rješenje kako to učiniti. Tek nakon što se kardinal Sarah javno ogradio od peticije putem svojeg Twitter profila, nadbiskup Vigano je uspio pronaći način kako ukloniti kardinalov potpis te u službenoj izjavi staknuo kako je kardinal Sarah uklonjen s web stranice apela.